Virovitičko-podravska županija, mislim da je prva županija u Hrvatskoj koja je još prije dvije godine uvela rad i praćenje županijske skupštine, znači u elektroničkom obliku putem tableta. Svi naši vijećnici, njih 35, svima su kupljeni tableti. To je bio trošak od nekakvih 28 tisuća kuna. Na godišnjoj razini se trošilo nekakvih 50 do 60 tisuća kuna. Praktički, eto, u pola godine su se isplatila ulaganja u tablete, tako da je praktički u recimo 2014. smo imali trošak od praktički 0 kuna, znači za svu papirologiju koja je zapravo više nema. Evo ovaj primjer kako je to izgledalo 2013.